Austro-Ugarska. Država koja bi bila nogometna velesila da je u njeno vrijeme nogomet bio razvijen. Red Bull Salzburg, Dinamo, Hajduk, Slavia Prag, Cluj, Ferencvaroš, svi u istoj ligi. Tko bi tu bio prvak i gdje bi ta liga bila u odnosu na ostale europske lige i koliko bi se uspjeli približiti ligama petice? Uzmimo u obzir da bi i stadioni vrlo često bili puni, a i liga bi prekrivala područje od preko 50 milijuna stanovnika. Često se svakih nekoliko godina zapravo i pojavi ta ideja organiziranja neke veće lige, tako da ajmo vidjeti kako bi Austro-Ugarska liga danas izgledala. Austro-Ugarska postojala je od 1867. do 1918. godine. Što se tiče granica, tu je kroz vrijeme bilo nekih određenih promjena. No za potrebe videa uzet ćemo ovu kartu, dakle u državi su cijelom granicom Austrija, Mađarska, Hrvatska, Slovenija, Češka, Slovačka te Bosna i Hercegovina, dok su djelomično unutar granica države bile Srbija, Rumunjska, Poljska, Ukrajina i Italija. I što se tih dijelova tiče, dakle Srbija je bila negdje do Beograda, odnosno iznad Beograda. Što se Rumunjske tiče, tu je zapad, odnosno Transilvanija, pripada Austro-Ugarskoj. Jug Poljske i Ukrajine pripada Austro-Ugarskoj sa dva velika grada, dakle Lavov i Krakov. A što se Italije tiče, tu su bili dio Južnog Tirola i ovaj dio oko Trsta. Naravno, ne treba ni propustiti priliku istaknuti da je Austro-Ugarska imala i svoj dio u Kini. Da, dobro ste čuli, država je dobila svoju koncesiju Tijanjinu i jedna četvrt tog grada spadala je pod Austro-Ugarsku. I eto, morat ću vas razočarati, čisto iz praktičnih razloga nećemo uzeti klubove iz Tijanjina u obzir. Disappointed! Pa ajmo onda vidjeti koje to klubove i uzimamo u obzir. Dakle, složit ćemo dvije lige od po 20 klubova i to klubova za područje koje smo malo prije definirali. Što se tiče mjerila klubova, dakle dva su pravila, prvo iz svake države, odnosno lige, volio bi jedan klub, tako da će to biti pravilo. U prvoj ligi će biti barem jedan klub iz svake lige, a ostatak mjesta će se popuniti po jakosti lige i klubova, dakle najjače lige će dobiti najviše mjesta, te će najbolji klubovi iz tih liga također dobiti svoje mjesto. Kao parametar za jakost lige klubova uzeo sam Elo rating. Pa ajmo za početak vidjeti omjer snaga od država, odnosno liga koje su u potpunosti u Austro-Ugarskoj. Najjača liga od svih ovih je austrijska sa prosječnim elo ratingom kluba od 1424 boda. Slijedi Češka sa 1402 boda, zatim Hrvatska sa 1342 boda, slijedi Mađarska sa 1294 boda, zatim Slovenija sa 1230, te Slovačka i Bosna zapravo niti nemaju elo rating. Odnosno samo četiri najjača kluba iz tih liga imaju elo rating, a ovako kao liga prosječno nemaju, s tim da je Slovačka tu nešto bolja. Ali to niti nije toliko bitno, jer su BiH, Slovačka, Slovenija i Mađarska sve dobile po jednog predstavnika u ligi. Hrvatska je dobila 3 predstavnika, te Češka i Austrija 4. Malo možda je raspored čudan, ali jednostavno trebalo ostaviti 5 mjesta za preostale klubove iz ostalih država. Dakle, zašto sam koristio taj ELO sustav? Mislim da je najrealniji u odnosu na recimo Transfermarkt, koji zna neke lige precijeniti, neke podcijeniti, neke klubove isto. Da se tamo cijene recimo ažuriraju svakih, ne znam, pola godine, godinu dana, uglavnom nije to onako u hodu sa stvarnosti. Što se tiče klubskog ratinga od UEFA, to isto nije realno jer u nekim ligama je puno teže doći do europskih natjecanja, u ovim slabijim ligama je puno lakše biti prvi, odnosno možeš kao slabiji klub biti prvi. I onda automatski si nabereš dosta bodova, tako da po meni ovo je apsolutno najrealniji sustav. I inače, to je originalno sustav iz šaha i temelji se na tome da gleda koliko ti je jak protivnik, odnosno ako je očekivano da ćeš izgubiti od protivnika, izgubiš od njega, nećeš izgubiti puno bodova ako ga tipa pobjediš, a očekivano je bilo da ćeš vrlo vjerojatno izgubiti, onda ćeš dobiti puno više bodova. Dok taj protivnik koji je puno jači od tebe i koji te po svemu treba pobijediti gubi isti broj bodova koji ti dobiješ. I ajmo sad vidjeti koji nam to klubovi odgovaraju s obzirom na definiran teritorij. Dakle, gledamo 2-3 najbolja iz svakog područja. Što se Rumunjske tiče, to su Cluj, Sepsi i Hermannstadt. Najbolji od tih klubova naravno je Cluj, tako da njih uzivamo u prvu ligu. Dalje idemo vidjeti u Srbiji što se događa, dakle znamo da su tamo najbolji klubovi iz Beograda. No treći najbolji klub u ligi ujedno i najbolji klub koji je bio na području Austro-Ugarske, Bačka Topola, tako da ćemo njih uzeti u ligu.
Tu su još i Vojvodina i Spartak Subotica koji će konkurirati za drugu ligu. Što se poljskog predstavnika tiče, tu isto nema nekog prevelikog izbora, dakle idemo u Krakov, tu imamo klub koji se zove Krakovija. Igraju u prvoj ligi, elo bodovi su im na 1368, ništa specijalno, ali eto, prvoligaš su i najbolji su klub iz područja Poljske koje je bilo u Austro-Ugarskoj. Sličan princip vredi i u Ukrajini, gdje imamo klub iz Lavova ili na ukrajinskom Lviva. Dakle, radi se o Ruk Lvivu, koji igra četvrtu sezonu uzastopno u prvoj ukrajinskoj ligi, ove sezone su šesti i imaju 1311 elo bodova. Završit ćemo s Italijom koja ima, pa ja bih rekao, samo jedan kvalitetan klub na tom području. Radi se o Sudtirolu, klubu iz Bolcana, dakle jednostavno to je područje Južnog Tirola, puno planina koje je puno poznatije po skijanju i drugim sportovima, ne po nogometu, ali ovaj klub je bio vrlo uspješan u zadnje vrijeme, čak je skoro ušao u seriju A prošle sezone. Imaju vrlo visok elo rating od 1439 bodova, što je iznad prosjeka austrijske lige. Ajmo sad na ove ostale lige kojima smo prije odredili broj klubova u našoj ligi. Dakle, prva liga je BiH liga i tu je naravno Zrinjski u našoj ligi. Slovačke isto vrlo očito, dakle tu upada Slovan Bratislava. Dok iz Slovenije u prvu ligu upada Celje. Iz Mađarske isto bez previše iznenađenja jedan opet jako kvalitetan klub, radi se o Ferencvarošu. I čisto da napomenem, Mađarska je bila vrlo blizu da dobije drugi klub u prvoj ligi, ali jednostavno nije bilo mjesta i oni su tu izvisili. 9 klubova imamo, vrijeme je za preostalih 11 koje dolaze iz 3 najjače lige, dakle sljedeća 3 su iz Hrvatske i mislim da je svima vama jasno koja su to 3 kluba iz Hrvatske, dakle naravno to su Dinamo, Hajduk i Rijeka, koji su trenutno u poprilično neizvjesnoj bitci za naslov prvaka. A što se ostalih hrvatskih klubova tiče, vidjet ćemo za koga će biti mjesta u drugoj ligi. Što se Čeha tiče, oni imaju stvarno jako dobru konkurenciju i dosta klubova je tu blizu, što ćete vidjeti i u drugoj ligi. No 4 kluba iz Češke koji upadaju u prvu Austro-Ugarsku ligu su Slavija Prag, Sparta Prag, Viktorija Plzen i Slovačko. Da popunimo ligu, preostala su nam još 4 kluba iz Austrije, među kojima je naravno Red Bull Salzburga, preostala 3 kluba su Sturm Graz, Lask i Rapid. Dakle, sad imamo ligu od 20 klubova, ajmo vidjeti koliko bi ta liga zapravo bila dobra. No prije toga ajmo malo vidjeti odnos klubova u toj ligi. I onako, tu na prvu definitivno kvalitetan po meni odskače Red Bull Salzburg. To je apsolutno vidljivo ako gledamo tržišnu vrijednost, no ako gledamo elo rating, Red Bull Salzburg čak nije niti prva momčad, nego su iza Slavije Prag. Dakle, što se elo ratinga tiče, u vrhu dominiraju češki klubovi, u top 4 su 3 češka kluba, zatim su i 2 austrijska, dakle prvo Slavija Prag, pa Salzburg, pa Sparta Prag, pa Viktorija Plzen, pa Sturm Graz i Lask. S time da su prva 3 preko 1600, ostali su nešto niže i tu je u pravilu sve nadalje dosta gusto. Dinamo je 7. na 1509, Hajduk je 9. na 1487, dok je Rijeka 13. na 1417. Dok se na dnu odvajaju Bačka Topola, Lviv i Zrinjski kao najmanje kvalitetni klubovi po elo ratingu. Što realno ima smisla, jer da nisam ovo pravilo da iz svake države mora biti jedan klub u prvoj ligi, oni definitivno tu ne bi bili. Što se tržišne vrijednosti tiče, tu su hrvatski klubovi puno više cijenjeni, tako da je Dinamo drugi na 69 milijuna eura, Hajduk je na 57 četvrti, dok je Rijeka na 34 osma. To je ovdje dosta manja dominacija čeških i austrijskih klubova. Dakle, ajde, Slavija i Sparta Prag su tu negdje na 50 i nešto milijuna eura, Sturm Graz je tu isto na 50, a ostalo je sve dosta niže po toj vrijednosti, dosta manje kvalitetno od ovih najboljih klubova. Vidimo recimo da je Ferencvaroš dosta više cijenjen po tržišnoj vrijednosti nego po elo ratingu. I tako dalje, da ne prolazimo kroz sve, pauzirajte video pa i sami možete pogledati. Što se Začelja tiče, tu je relativno slična stvar, dakle Zrinjski je i dalje najgori. Lviv je i dalje pri dnu, Bačka Topola je doduše nešto više u sredini tablice. Dok su Zrinjskom najbliže Slovačko i Celje. Ko bi tu imao šanse za titulu? Salzburg, koji je definitivno favorit, koji je elo rating nešto niži jer su oni ove sezone ipak nešto lošiji u toj austrijskoj ligi. Pa ja bih rekao da je Slavija Prag definitivno jako ozbiljan klub u zadnje vrijeme. Dinamo i Hajduk bi se nešto pitalo, hoće li oni baš imati neku ogromnu šansu za titulu, ne. Ali recimo da se desi ovakva liga, smatram da bi oba kluba napredovala jer ipak je malo kompetitivnije, ipak malo drugačija je cijela postavka, nije to onda samo razvojna liga, pa onda i cijela filozofija drugačija. Mislim, ako gledamo današnje uvjete, ja vjerujem da bi Dinamo i Hajduk bili u borbi za Europu, za vrh ne znam koliko bi dugo izdržali. Da se tu radi o Dinamo od prije koju sezonu, tu bi definitivno razmislio bi li oni mogli biti prvaci. A što se Rijeke tiče, to bi bilo jako zanimljivo vidjeti. Mislim da bi oni isto mogli iznenaditi kao što u ostalom to i rade ove sezone u HNL-u.
pa bi se i oni možda eventualno uključili u neku borbu za Europu. Iako kako danas izgledaju, stvarno me ne bi začudilo da su u toj ligi ispred Dinama i Hajduka i da naprave probleme apsolutno svim klubovima, jer Rijeka je stvarno fantastična. Iako naravno tu je jako puno jakih imena, tako da bi s vremenom vjerojatno Rijeka bila nešto niže. Prosječni elo rating kluba iz lige je 1466,5 boda, dok je prosječna vrijednost 40 milijuna eura, a ono što je vjerojatno bitnije i zanimljivije, ukupna vrijednost je 801 milijuna eura. To je, ajmo reći, kao i ruska liga. Baš i nije podatak koji obara s nogu, jer ono, nije ruska liga nešto previše jaka. Ali to su te vrijednosti gdje Rusi jako puno ulažu, gdje njima nije problem dati 30 milijuna eura za neki transfer, tako da to onda daje malo drugačiju perspektivu. Dakle, po toj tržišnoj vrijednosti Austro-Ugarska liga bila bi negdje 10. 11. liga Europe, s tim da naravno tu ne računamo to da kad bi se desila ta liga, da bi klubovi iz te lige mogli definitivno puno skuplje kupovati igrače, ne bi ih mogli prodavati i sve bi se to razvijalo u nekom smjeru gdje bi ta liga narasla u odnosu na, ajmo reći, tu perspektivu koju danas gledamo. Medijski bi isto sponzori puno više davali, tako da bi tu vrijednost jednostavno lige i igrača skakala. Tako da meni je tu realnije da to bude negdje između Nizozemske i Turske lige po toj vrijednosti nego tu kod Ruske, ali kažem, ne možemo to jednostavno predvidjeti sa sigurnošću. To se elo ratinga tiče, liga bi opet najbliže bila Rusiji. Bila bi definitivno jača od svih pojedinačnih liga, dakle i od Austrijske, i od Češke i od ostalih, kao što ste vjerujem i sami primijetili. Bila bi i na 20 bodova od Nizozemske i 40 bodova od Portugalske lige. Također bi bila jača od Turske lige, tako da ovo već zvuči dosta bolje. I sad ako izuzmemo drugu englesku i drugu španjolsku ligu, Austro-Ugarska bila bi 9. 10. liga u Europi. Opet kažem, vjerujem da bi u jednoj takvoj ligi jednostavno sve poraslo, jer to je ogromno tržište gdje bi se medijski to podiglo, gdje jednostavno to više ne bi bila razvojna liga kao što su, pa ja mislim, sve ove lige koje smo nabrajali. Jer i Red Bull Salzburg živi od toga da proizvodi talente, a kamoli ne svi onda ostali klubovi. Okej, ajde, Red Bull je to i politika, ali mislim, shvaćate. Tako da u tom slučaju gdje bi se generalno podigao interes, gdje bi sponzori narasli, gdje bi jednostavno sve skočilo na neku drugu razinu, ja vjerujem da bi ta liga vrlo, vrlo brzo imala potencijal skočiti u top 6-7 liga Europe, što bi značilo 5-6 klubova u Europi, od kojih bi, ja mislim, barem 4 ušli u Europu, jer neki bi ušli odmah izravno, dok bi drugi jednostavno bili na odličnoj poziciji u kvalifikacijama, gdje zapravo nekad ni ne mogu ispast zbog tog sustava gdje ispadaš u Europsku pa konferencijsku ligu. Tako da bi za najbolje klubove i tu bilo puno lakše ući u Europu. Ajmo još vidjeti kako bi druga liga izgledala, jer i ona bi bila dosta zanimljiva i jaka. Ovdje neće vrijediti pravilo koje je vrijedilo u prvoj ligi, da je apsolutno iz svake države mora biti jedan klub, jer iz Italije, Ukrajine i Poljske je već dosta teže naći neki kvalitetan klub s obzirom na područje koje je bilo Austro-Ugarskoj. Tako da ćemo ovdje složiti da mora biti minimalno jedan klub iz onih država koje su bile cijelom površinom u Austro-Ugarskoj. Osim toga, klubovi idu po elo ratingu i nećemo ipak pretjerivati sa Austrijancima i Česima, jer bi njih komotno moglo biti praktički cijela liga, tako da ćemo njih ograničiti na maksimalno 5 klubova. Ovdje nećemo toliko komplicirati i odugovlačiti, jer mislim da je ipak malo manje zanimljivo nego u prvoj ligi. Dakle, 20 klubova koji su u drugoj ligi su sljedeći. Austrija Beč kao najjači klub po elo ratingu, dakle naravno iz Austrije. Sigma Olomouc iz Češke, Kođer i Banik Ostrava iz Češke. Zatim Hardberg, Wolfsberger i Klagenfurt svi iz Austrije. Pa imamo još dva češka kluba, to su Mlada Boleslav i Slovan Liberec. Dakle, sve klubove čitam po redu, po jačini, po tome kako se odredilo po elo ratingu. Zatim imamo Osijek, pa i Bohemians kao zadnji klub iz Češke. I sad malo idemo i na ove ostale države, tu je sad malo raspored zanimljiviji. Dakle, Spartak Trnava iz Slovačke, zatim Paksi iz Mađarske, Žilina iz Slovačke, zatim Sepsi iz Rumunjske, Lokomotiva iz Hrvatske, MOL Fehervar, Puškaš Akademija i Videoton iz Mađarske. Po dva kluba koja su nam ostala iz dvije države koje su preostale, dakle Olimpija Ljubljana iz Slovenije te Borac Banja Luka iz BiH lige. Dakle, 4 austrijska kluba, 5 čeških klubova, 4 mađarskih klubova, 2 hrvatska kluba, 2 slovačka kluba i po jedan klub iz BiH, Slovenije i Rumunjske. Što se elo ratinga tih klubova tiče, zapravo svi su tu negdje, najbolje je Austrija Beč sa 1444, ako izuzmemo Borac Banja Luku kojem se elo ne ažurira stalno jer jednostavno za BiH ligu nema podataka, odnosno njihovi klubovi dobivaju ili gube elo samo na europskim utakmicama, a ne na utakmicama domaćeg prvenstva. S obzirom da su na tablici više od svih ostalih koji imaju veći rating od njih, jednostavno njih sam uzeo jer je to puno realnije. No uglavnom, ako njih izuzmemo, svi klubovi su zapravo rasponu od 100 bodova, te je prosječni elo rating lige 1380 bodova.
to je za drugu ligu od 20 klubova zapravo jako puno. To je tu negdje kao Poljska, to bi bila jača liga od prve Hrvatske. Negdje kao Norveška liga, jača liga od Grčke lige. Jače je od Ukrajinske, jače je od Škotske lige, za nekih 30 bodova slabije od druge Francuske lige i tako dalje. Sve u svemu bile bi to definitivno zanimljive lige. Zanimljive bi bile i gledateljima kojih bi bilo više na stadionima, zanimljivo bi bilo sponzorima i ulagačima koji bi opet pridonijeli tome, zanimljivo bi bilo i za mlade igrače koji ne bi možda toliko odlazili u neke druge lige i tako dalje i tako dalje. Uglavnom, na svim područjima jednostavno to bi bila jedna velika liga, jedno veliko natjecanje, zapravo jedan ogroman proizvod koji bi bio itekako prepoznatljiv u svijetu nogometa. I čisto da naglasim, cilj ovog videa nije nikakva želja za povratkom Austro-Ugarske ili želja za osnivanjem Austro-Ugarske lige. To nije neka želja da se, ne znam, ukloni HNL ili bilo što. Ovo je čisto onako hipotetski sagledano što bi bilo kad bi bilo. A mislim, često se pojavljuju kao ideje od UEFA da se stvore te neke regionalne lige. U mnogim sportovima je to zapravo budućnost i sadašnjost. Stvarno nije nerealno da se to možda desi kroz 10, 20, ne znam koliko godina. Uglavnom, ovaj video je čisto da vidimo kako bi to nekako izgledalo, da možemo malo bolje zamisliti što bi to bilo. I to je više manje to, dakle gledali smo samo nogometni aspekt, pa molim da tako ostane i u komentarima. Uglavnom, to je to za ovaj video, nadam se da vam se svidio. Nešto je drugačiji nego inače, pišite mi u komentare kako vam se sviđa te prijedloge za sljedeće videe koji će biti eto malo obuhvatniji, za koje mi ipak treba nešto više vremena, tako da ostavite like i pretplatite se ako još niste. Da, definitivno me zanima kako vam se sviđa ovako malo drugačiji stil i to, želim to malo promijeniti, pa tako nešto možete očekivati u budućnosti. Uključite se slobodno i obavijesti jer ne znam koliko će redovni biti videa jer želim da budu što kvalitetniji. Mi se uglavnom vidimo drugi puta, a do tada, pozdrav!